vidim vašu malenost. Ljubljeni sinovi, promatrajte me u tajni prikazanja u hramu mog djeteta Isusa. Želim vam danas otkriti kakvi su bili osjećaji koji su ispunjali moje srce dok sam sa svojih ruku stavljala u ruke svećenikove svoje dijete 40 dana od njegova rođenja. Moje srce gorilo za gospodinu što je konačno stvario plan spasenja za svoj narod kolika su stoljeća očekivala taj trenutak. Svojom dušom gledala sam kako se očevo lice s ljubavlju nadvija, dok je duh sveti počivao na nekim od prisutnih i otkrivao njihovim srcima veliki plan gospodnji. Moje srce klicalo od neizrecive i majčinske ljubavi u promatranju božanstva, koje je bilo zatvoreno u tako malim udovima mog djeteta koji imalo samo 40 dana života. Moje srce klicalo od radosti u trenutku kada je gospodin ulazio u hram i osjećala sam da ga prate neizmjene čete anđela i svi nebeski duhova, dok je bio vođen da primi u posjed svoje boravište. Moje srce bilo ranjeno bolju na proročki glas starog Šimuna, koji mi je navješćivao kako i moja majčinska misija također poziv na duboku patnju i na intimno i osobno sudjelovanje u bolnom poslanju moga sina Isusa. Tim istim osjećajima vodi mi vas, ljubljeni sinovi, svaki dan oltaru gospodnjem, da vam pomogne da dobro ispunite njegovu božansku volju. Ni žrtve, ni prinosa nisi htio, nego si mi tijelo pripravio. Evo dolazim gospodine vršiti volju tvoju. Ispunjena sam zahvalnošću prema svom sinu Isusu, jer posredstvom vas, koji ste mi odgovorili, mogu ostvariti danas svoj majčinski plan kojim pripravljam najveći triumf njegove milosredne ljubavi. Osjećam da je moje srce puno ljubavi prema vama koji ste se svojom posjetom predali meni kao djeca. Vidim vašu malenost, gledam na vašu slabost i krhkost, na nebrojene zamke koje pred vas stavlja moj protivnik. Vidim vas tako malene da ne uspjevate učiniti ni jedan korak bez moje majčinske pomoći, zato se nadvijam nad vas s obnovljenom nježnošću majke i zadovoljna sam velikodušnošću kojom ste mi odgovorili rekli ste da na moj zahtje posjete ponudili ste mi čitav svoj život da bi ja mogla slobodno intervenirati i usmjeravati ga po svom planu koji je volja gospodnja također sam i žalosna jer kao za isusa tako i za vas poslanje koje vas čeka poslanje patnje i žrtvovanja a osobito popatnija mogu ponuditi ocu, sinu i duhu svetomu veliku snagu za zivanje i zadovoljštine da bi se brzo mogla otvoriti zlatna vrata božanskog milosrđa i da se može ispuniti veliko čudo potpunog preobraženja svijeta. Zato ljubljeni sinovi svaki dan na svom zahvalnom, a u isto vrijeme i ožalošćenom srcu nosim vas u hran gospodnji, i stavljam vas na njegov oltar da biste mogli biti prikazani za savršeno ispunjenje njegove božanske volje.